Radi se o 2029 zahtjeva koji ne udovoljavaju uvjetima upisa zbog dobi djeteta. Dakle, u ovom trenutku ta su djeca premlada s obzirom da ne pune godinu života s 31. kolovozom 22. Što su ovdje neki najbitniji pokazatelji, smatramo? Prvo je da imamo 857 zahtjeva više nego što je to bilo prošle pedagoške godine. Te brojeve za prošlu godinu, pretpostavljam, imate, dakle tada je zahtjeva bilo 8710. Koliki je broj upisanih u ovom trenutku, dakle o tome ću onda još nešto reći, ali u ovom trenutku 5768. To je nešto manje nego prošle godine. Nakon žalbenog roka, koordinacije između vrtića i sa našim nadležnim uredom, kojim se značajno još uvijek poveća broj upisane djece. Tako je bilo ranijih godina. Imate podatak na slajdu, dakle, da je prošle godine na taj način upisano dodatno 843 djece, tako da i mi očekujemo u narednih mjesec dana ili nešto više od mjesec dana ipak još značajno povećati broj upisane djece. Ono što, o čemu sam zapravo veliki broj puta govorila od početka ove godine je činjenica da smo u proračunu za 22. namijenili 25 milijuna kuna kako bismo interventno, dakle na brži način od klasičnog, a to je izgradnju kapaciteta vrtića, što je jedini zapravo srednjoročni i dugoročni način da postignemo svoj cilj, a to je univerzalna dostupnost vrtića u gradu Zagrebu, da podignemo kapacitete već tijekom 22. I tu onda ima niz stvari koje bih sad također voljela istaknuti. Jedna je da već sada, dakle sa 1.9. u gradskim vrtićima rade 72 ljudi više nego što je to bilo protekle pedagoške godine i taj smo broj spremni dalje povećavati. Jer kako povećavamo broj upisane djece, moramo je pratiti brojem odgojitelja i svih ostalih zaposlenika kako nam to propisuje i državni pedagoški standard. Isto tako, jednako važno, dakle da bi se upisala veći broj djece, mi moramo povećati prostorne kapacitete. To je zapravo jedan ključni parametar i ovdje imate sumirano zapravo 5 smjerova na kojima smo paralelno radili proteklih mjeseci i nastavit ćemo intenzivno cijelu ovu godinu. Dakle, sve ovo je fokusirano na proračun 22. kako bi i rezultati bili u 22. Prvi se odnosi na povećanje kapaciteta u postojećim gradskim vrtićima. To se radi dakle o tome da se na manje način ili na jednostavnije načine zapravo oslobodi prostor u postojećim vrtićima i na taj način poveća broj skupina, a time onda naravno i upisane djece. Ovdje brojeve imate za skupine, a dolje na sumarno je i broj skupina i broj djece, znači prokomentirat ću jedno i drugo. Dakle, na taj način, povećanje kapaciteta u postojećim vrtićima, imat ćemo 15 skupina više na jesen. Dosta je također bilo riječi i ovdje mogu, naravno, ako bude detaljnijih pitanja na to odgovoriti, vezano uz aktivnosti prenamjene prostora, dakle mjesne samouprave. Ta je aktivnost bila fokusirana na gradske četvrti Gornja i Donja Dubrava i Sesvete i tamo prenamjenom planiranom 8 prostora možemo otvoriti dodatnih 22 skupine. Jedan podatak nedostaje i namjerno nedostaje, to je povećanje kapaciteta zakupa prostora, s obzirom da je to proces koji traje, dakle nije još okončan. Dobili jesmo ponude od dakle, privatnih subjekata koji su voljni gradu Zagrebu dati u zakup prostore, ali s obzirom da je taj postupak u tijeku, ja ne bih još izlazila ni sa kakvim pojedinostima, pa ni procjenom kapaciteta, ali tu imamo jednu još mogućnost koja sad kad ju dodamo, nešto će onda povećati i ove ukupne brojke. To znači da svako dijete koje zadovoljava uvjete upisa bude doista i upisano. To do sada nije bilo tako, dakle nije se adekvatno ulagalo u kapacitete, ni ljudske, ni prostorne, ali to ćemo promijeniti. Ali za to će trebati ipak još nešto malo više vremena da postignemo ono što kažem je zapravo cilj, a to je univerzalna dostupnost.